epidemija virusa COVID-19 evo tijekom ove cijele godine značajno utječe na život osoba starije životne dobi, posebno umirovljenika, i kompletno im se promijenio način života. Nema druženja, nema presela, nema zabava, nema velikih skupova. Sve se više povlače u sebe i sve teže podnose ovu situaciju vezano za događaje koji idu uz virus COVID-19. Zbog toga smo se odlučili u dogovoru sa Upravnim odjelom za socijalu, zdravstvo i umirovljenike da i ove godine štampamo vodič za umirovljenike i za invalide iz razloga toga što bi približili toj populaciji najnužnije podatke, mjere i ono što bi trebalo u svom životu da primjenjuju da bi što lakše podnijeli ovaj problem epidemije COVID-19 u gradu Osijeku. Na tragu toga Upravni odjel je dao tisak vodič za umirovljenike u kojem obrađujemo niz tema vezanih za tu populaciju. Prije svega, unutra su savjeti psihologa sa psihološkom pomoć koju pruža određeno društvo Sunce u gradu Osijeku, gdje se mogu obratiti osobe koje imaju psiholoških problema kako bi im se pružila psihološka pomoć i na taj način olakšalo ovaj problem vezan za virus. Također, u ovom vodiču za umirovljenike, s obzirom da se vrlo često u medijima spominju problem osoba treće životne dobi u domovima za starije i nemoćne, također se daje određena informacija vezana za stanje u domu za starije i nemoćne u gradu Osijeku, kako je situacija tamo, kako su organizirani, kako se brinu za one koji su smješteni kao korisnici u domu, a isto tako i kako im se pruža pomoć u domu, a isto tako smo i dali informaciju kako se mogu i na koji način prijaviti eventualno novi korisnici zainteresirani za smještaj u domu za starije i nemoćne, jer objektivno sada je takva situacija da i neki možda koji su htjeli ići u dom su eventualno odustali ili ono što je najgore, neki su umrli u starih i nemoćnih osoba i zbog toga se također otvorila mogućnost da se može prijavljivati novi korisnici u dom za stare i nemoćne. Ono što je još bitno, mi smo također dali u tom vodiču, Crveni križ ima jedan novi program, a to je podrška starijim osobama, gdje se svakodnevno može obratiti njima i njihovim volonterima, koji im onda također mogu pomagati i na taj način olakšati život osobama starije životne dobi. Ono što u vodiču smo dali da se odštampa, a rekao bih da je to više podsjetnik našim građanima, pogotovo osobama starije životne dobi, to je da je na prijedlog upravnog odjela i odobrenje gradonačelnika i od osiguranih sredstava već krenila isplata mjesečnog dodatka na mirovine od 100 kuna za umirovljenike samce koji imaju mirovinu primanja do 1400 kuna i za bračni par, odnosno više članova obitelj, ako imaju do 2400 kuna, a nemaju drugu nekretninu. Znači, ta akcija je već krenila i zbog toga apeliram na umirovljenike koji se vide u tim kvotama, odnosno u tom cenzusu, da se obrate u upravnom odjelu i na taj način ostvare svoje pravo, jer kada gledamo 100 kuna je simbolični iznos, ali puno znači danas u povećanju životnog standarda ipak rastu cijene troškovi života, a to je na razini godine 1200 kuna. Isto tako podsjećamo da smo otvorili gradsku blagajnu u pothodniku prostoru bivše pošte. Tu također apeliram da dođu građani, da dođu osobe starije životne dobi, da tamo plaćaju režije od Unikoma, vodovoda, ukopa i komunalne naknade grada, jer se te režije plaćaju bez provizije i to je također jedna značajna ušteda koja može pomoći osobama treće životne dobi. I ono što je naš sljedeći zajednički, tako da kažem, posao, znači upravnog odjela, to je, budući su sredstva osigurana u proračunu za ovu godinu na prijedlog pročelnika upravnog odjela, približi nam se Božić i Božićni blagdani i zbog toga najavljujemo da upravni odjel radi na pripremi podataka i isplati božićnica umirovljenicima za ovu godinu.
Vrlo brzo ćemo izaći sa prijedlogom razreda iznosa koje ćemo isplaćivati i to ćemo omogućiti također da onda umirovljenici građani treće životne dobi mogu, tako da kažem, poboljšati svoj kućni budžet i ipak nekako dočekati u boljem raspoloženju božićne i novogodišnje blagdane. U rukama držimo predstavljeni vodič za umirovljenike i za osobe sa invaliditetom za 2020. godinu, naravno sa predznakom i naglaskom na COVID krizu koja nas okružuje. Vodič obuhvaća sve aktivnosti vezane za ciljane skupine, kreće njegova distribucija, 5000 primjeraka tiskana bit će na mjestima mjesne samouprave, gradske četvrti, javne gradske blagajne u pothodniku, ali isto tako i u udrugama pružateljima usluga koje su predstavljene ovdje, također i u kombi vozilu i prijevozu za osobe s invaliditetom kako bi svi oni mogli doći do svog primjerka. Isto tako vodič će u digitalnom obliku biti predstavljen na našim web stranicama, tako da će preko linka svima biti dostupan. Negativni trendovi COVID-a koji nas svaki dan muči, sve veći broj pozitivnih i oboljelih smanjuje našu aktivnost. Preporuke su što manje kretanja u tom smjeru i gradska uprava svoju aktivnost prilagođava trenutnim uvjetima. Božićne aktivnosti koje kreću vezano za socijalno ugrožene kategorije, umirovljenike i osobe s invaliditetom. Priprema se isplata božićnice, otprilike 11.000 korisnika bit će obuhvaćeno ovom mjerom, planirano 1.5 milijuna kuna u gradskom proračunu. Prva tranša očekuje se da će biti isplaćena za 10 dana, a svi oni koji nisu sigurni trebali podnijeti zahtjev ili na koji način ostvariti ovo pravo, otvaramo info telefone 229-102 i 229-107, te pozivamo sve naše sugrađane da se na ovaj telefon obrate kako bi dobili pravovremenu uputu. Također još jednom naglasak da je odlukom gradskog vijeća i gradonačelnika utvrđeno novo pravo za umirovljenike, mjesečni dodatak. Pozivamo sve one koji žive sami, umirovljenici samci sa mirovinama do 1400 kuna i umirovljenike u višečlanim kućanstvima do 2400. Također nove info telefone da se obrate, podnesu zahtjev i ostvare pravo na mjesečni dodatak od 100 kuna. Što ciljajući na najugroženiju skupinu naših sugrađana, umirovljenici sa mirovinama do 1000 kuna, kumulativno pravo, uskrsnica, božićnica, mjesečni dodatak je na razini godišnje 2000 kuna, što vjerujemo da će biti od velike pomoći za podizanje kvalitete života i standarda upravo ove najugroženije skupine.